To je Džemal Bjedić nad mostarskim, nad mostom u Mostaru. Majka Božja s djetetom Isusa. Nas Gospodine izgi Gospodine. Hrvatski Ivan Jelačić. Fra Petar Bakula, prvi utemeljitelj kustosa hercegovačke provincije. To je moja majka Pera sa krunicom u ruci. U gipsu. To je Šimić Andrica. Zadnji hrvatski ajduk. To je hrvatski ajduk Tomić Mijovil. To su Zrinjski i Frankopani u Bečkom Novom. Tu su im osječene glave. To su 66 fratara što su poginuli 1945. u Hercegovačkoj provinciji. To su moji fratri. To su dolje vidiš si crkva i crkve. Tu veliku simbol, to je kao, kao svijeća, svjetlost. To je Nikola Šubić Zrinski na u Bečku. To je Nikola Šubić Zrinski, to je poginio na Sigetu. To je Alojzije Stepinac. To je se borio protiv dva zmaja, komunizma i fašizma. To je Tuđman. Kad je rekao mi imamo Hrvatsku na Kninu. Dole vidiš ti, dole je isto ovaj hrvatski kralj, Zvonimir. To ti je ovaj, hrvatska kruna ili oltar domovine. To je simbolika cijele Hrvatske, napaćene i žive. Ja to budu da ti kaj sam. Dobar. Kao skulptura jedna popiša. Dodijat neće. To je Isus Krist, glava Isusa Krista. Započeta, nedovršena. Da li to čuje se sve tamo? To je moj stric Jure u 100. godini. To je ovaj, jedan duvanđija, ovaj, Martinovića duvca, on je duvan usio, bio puno na robi i šta ja, Crni Lapišić, to je on, vidiš kako mu je duvan, kruh od krvi i znoja, taj čovjek nikad nije imao slobode i tako je i završio. To je hrvatski branitelj.
To je moja vjerna ljubav Slavka. To sam ja i to je moj autoportret kao mene. To znači ja. Ovo je onaj Šušak. Šušak, hrvatski general Šušak. To je Šimić Andrica, hrvatski ajduk. To je Šimić Andrica, hrvatski posljednji hrvatski ajduk. Hoću počet. To je Tomić Mijat. Rođen u Brišniku, hrvatski hajduk. To je renovirana lunta, puška. To sam ja renovirao. To je stari Lijan Križa Duvan. Stari Lijan Križa Duvan. Guslet. Moja dva brata, to su poginula u nezavisnoj državi Hrvatskoj. To je, eto vidi se, to ne moraš ništa pričati s komentarom. Raspala stara, raspala Jugoslavija. Ovo ti je Miloševića zamisao Jugoslavije i sve raspalo se kako nije, kako nije, kako ti što radim s njima. To je Blajburg. To je Blajburg, križni put, hrvatski križni put. 45. Poslika je bez komentara. Ovo je Ante Ivanković Perić.